Dobrodošlica u Mostar, namijenjena putnicima koji pristižu zračnim putem. Jedna od pozitivnih priča, zračna luka sama se financira zbog povećanog broja čarter letova. No nakon zimske stanke nadali su se uvođenju i redovitih linija. Grad je međutim većinski vlasnik, a bez njega jamstava i ulaganja nema ni napretka. Znamo da je teška situacija kako je u gradu i čitavoj državi, tako da mi teško možemo očekivati kakvu pomoć dok se nekakva na globalnom nivou ne riješi ta situacija. Mostar propušta velike prilike zračnog povezivanja. Nove ljude pred gradsku upravu izvale su drukčije brige. Deponiju treba napraviti. Ovdje. Radnici Komosa izmoreni su višegodišnjim političko-interesnim prepucavanjima preko gradskih komunalaca. Zbog neuređene komunalne politike trpe i financije. Cijene usluga posljednji put su povećane prije 8 godina. I te sve cijene ostale su na snazi, ostale do dana današnjeg. Upravo iz tog razloga što nema gradskog vijeća, mi se ne možemo stvari, menadžment uprava preduzeća ne može obratiti prema gradu, odnosno gradskom vijeću koje legalno donosi odluke o visini naknada komunalne takse. Prvi prosvjedi ove godine u Mostaru, međutim uz vjerojatnost da će ih biti i više, s obzirom na to da su svi korisnici gradskog proračuna zabrinuti za svoja primanja i egzistenciju. Veselo u vrtićima, ali zabrinutost u razgovorima djelatnika. Prošle godine proračun je nametnuo gradonačelnik, no u proceduri su nova zakonska rješenja u BiH koja u Mostaru unose dodatnu nervozu. Ranije smo imali nadu ono kao ako nema gradskog vijeća pa je gradonačelnik nametnuo proračun. Novim zakonom o proračunu državnim sad ni to nije moguće. Ljudi su zabrinuti. Ovo je posao koji se kad si zabrinut baš dobro ne možeš raditi. Radiš s djecom i s najmanjom populacijom i treba biti izdignuti iznad svega toga, a s druge strane život ide svojim tijekom. Ako uistinu zaprijeti kolaps, rješenje može nametnuti Ured visokog predstavnika Međunarodne zajednice. Spašavanje situacije umjesto obnove, izgradnje, ulaganja. Zbog dugogodišnjih političkih sporenja oko regulacijskih planova, a onda i financija, kasni se i s dovršetkom novog gradskog mosta. Već godinu i pol spaja obale, no s pristupnom cestom s jedne strane i livadom s druge. Ne vodi nikamo. Ilustracija za trenutačno stanje najvećega grada na Neretvi. Ivan Pavković, Al Jazeera, Mostar.